Nakon što su zapadne sile započele zračne udare na režim Muamara Gaddafija u Libiji, postavlja se pitanje može li Gaddafi uzvratiti saveznicima i to putem terorističkih napada. Muammar Gaddafi ima dugu povijest korištenja terorizma protiv svojih suparnika. Zato je logično pitanje hoće li libijski čelnik poduzeti terorističke napade na američke i savezničke ciljeve u ovom trenutku. Ovo je tvornica Iperita u Libiji, vrlo otrovno kemijskog oružja koje je Gaddafi počeo proizvoditi krajem 1980. godina. Međunarodni promatrači su dali Gaddafiju rok do svibnja ove godine da uništi sve zalihe Iperita. Charles Dulfer je UN-ov inspektor naoružanja. Jasno je da on ima određenu količinu iperita na raspolaganju. Da bi ga koristio kao oružje, mora ga staviti u neku vrstu streljiva. Mišljenje je da on nema učinkovito streljivo kako bi mogao koristiti iperit, tako da je opasnost od njegovog korištenja relativno mala. Govoreći na TV mreži ABC, zapovjednik Združenog stožera američkih oružanih snaga, admiral Mike Mullen, je rekao da je preostalo kemijsko oružje bilo pažljivo promatrano. Vrlo se pažljivo promatra situacija i ja nisam vidio da je do sada kemijsko oružje neki problem. U dosadašnjim libijskim terorističkim akcijama ubijeno je dosta Amerikanaca. Kada je Panamov zrakoplov eksplodirao iznad Škotske 1988. godine, ubijeno je 189 američkih državljana. Dvije godine prije toga u napadu na jedan disko klub u Njemačkoj ubijena su dvojica američkih vojnika. Bivši američki obavještajac Phil Mudd kaže da Gaddafi sada može imati motiv za napade, ali da to ne znači da će i napasti. Mislim da je jasno da on to namjerava učiniti, no pitanje je može li to učiniti. On je već dosta dugo izvan terorizma, tako da je pitanje je li sposoban za takvo nešto. Još je veće pitanje može li on ponovno pokrenuti terorističke akcije.